odnekud sam došao na zemlju. Ušao sam u svijet ljudi i nosim tešku sudbinu podzemljara u svojim kostima. Iznad mene šutljivo svemirsko nebo, a ispod mene tvrda i nijema zemlja. Tko sam ja? Čiji sam? Životinje i biljke nemaju odgovore na moje pitanje. Kamen odvaljen od planine, rijeke i more, stabla, trave, cvijeće, zrak. Svi su oni nijemi na moje pitanje, odakle sam došao na zemlju. Gdje je stvoritelj moga tijela? Gdje je srce moga srca? Gdje je misao moje misli? I gdje je čežnja svih mojih čežnji? Duša mi govori o nekome koji je udahnuo u mene. Ljepota me fascinira. Osjećam kako je dobrota beskrajna i kako je ljubav neuništiva. Sve se to u meni slaže u neodoljiv glas koji mi govori: ne boj se, imenom sam te zazvao, ti si moj. Gle, od lanove sam te svoje urezao. Te riječi putuju tisućljećima, od Izaije proroka sve do nas. Dok tražim nečiju ruku koja bi me povela do topline nježnosti, dok tražim oči koje će obasjati moje noći i moje patnje, čujem kako mi duša polako govori: o Bože, ti si Bog moj, gorljivo tebe tražim. Tebe žeđa duša moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha, žedna, bezvodna. Polako se crvene obzori i sve bliže zora u mojim noćima. Duša mi čuje korake koji mi se približavaju i dah svemogućeg stvoritelja već je blizu. S velikim Augustinom srce mi govori: nemirno je srce moje, dok se ne smiri u tebi. Svjetla su sve veća i sigurnost sve jača, a prisutnost Boga neodoljiva. Ima netko ko čuje vapaj čovjeka koji izviše i koji uslišava krik obespravljenih, zarobljenih i prevarenih. Sa psalmistom govorim: učvrsti, Gospodine, korake moje na putu do tebe.
pjesnikom pitan gluhe predjele zemlje. Gdje je stvoritelj svijeta? Zašto mi ne pokaže svoj lic? Zašto me ne obasija sjaj njegovih očiju? Ti si Bože vlasnik prirode u kojoj ja živim. Tvoj je svijet u kojem se odigrava moja ljudska sudbina. Ti si sudac ljudske povijesti. Da, lice tvoje tražim, Gospodine. Ne skrivaj lica svoga od mene. Ali zašto te ne mogu vidjeti u ljepoti svijeta, u zvonkoj melodiji ptice, u dječjim očima i majčinoj ljubavi? Gdje si, o Stvoritelju? A Bog odgovara: ljubavlju vječnom te ljubim i zato sam ti sačuvao milost. Može li majka zaboraviti čedo utrobe svoje? Pa i kad bi koja zaboravila, ja tebe nikad zaboraviti neću. Ne boj se, jer ja sam s tobom da te spasim i izbavim. Isus iz Nazareta, prijatelj i čovjekoljubitelj, uvjerava me: kao što je Otac ljubio mene, tako sam i ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Ljubljeni učenik Ivan kaže: mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama i povjerovali joj. Tko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. I pitam se, kako još ući u Boga? A Isus me uvjerava: tko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje i ja u njemu. Znam da sam čovjek koji neizmjerno nadilazi samoga sebe. Znam da moje misli nisu Božje misli. Daleko su Božje misli iznad naših misli. Kao što je nebo visoko, tako su Božje misli iznad naših misli. Ali znam da mogu ući u te misli i da mogu misliti njegove misli, jer je on došao da podigne moje misli do božanskih. Isus je postao čovjekom da bi čovjek postao Bog. Zvuči to gotovo svetogrno, ali Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga sina da nitko tko u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Bog nije poslao svoga sina da sudi, nego da spasi svijet, kaže nam Ivan apostol. Sada, o Stvoritelju, čujem tvoj glas i srce mi obasjava sjaj tvojih očiju. U sebi te tražim. Noću ispitujem svoje srce i tražim tvoje lice i kucaj tvoga srca u meni. Ti si u meni i ja u tebi. Hvala, Oče nebeski, neka je sveto ime tvoje, neka dođe tvoje kraljevstvo, neka se vrši tvoja volja, kako na nebu, tako i na zemlji. Thank you.
odakle me poznaješ? Pitao je Natanael Isusa. Imenom sam te zazvao, ti si moj, kaže Bog preko Izaije proroka. Svatko u povijesti čovječanstva ima svoje ime. Po imenu te poznajem, kaže Bog. Bog te razlikuje od drugih ljudi. On baš k tebi upućuje svoj pogled, svoju riječ, svoj plan na zemlji. On je na tebe mislio kad te stvarao. On kaže preko Izaije proroka: dragocjen si u mojim očima i ja te ljubim. Ne bi ti postojao kad te Bog ne bi ljubio. Ti si željeno, voljeno dijete. Na tebi je Božja ruka. Ti si Božja radost. Bog očekuje tvoj pogled i tvoju želju da s njime razgovaraš. Gle, u dlanove sam te svoje urezao, kaže Bog. A onda ti Bog tumači kako te voli. Može li majka ostaviti svoje čedo? Pa i kad bi koja mogla ostaviti, ja tebe nikad napustiti neću, kaže Bog. S tobom sam da te spasim i izbavim. Ne trebaš se truditi da se Bogu svidiš. On te je stvorio i njemu se sviđa djelo njegovih ruku. Ako odvojiš dragocjeno od bezvrijedna, bit ćeš usta moja. Oni će se okrenuti k tebi, ali ti se zato ne smiješ okrenuti k njima, govori Bog preko Jeremije proroka. Ako mi se vratiš, pustit ću ti da mi opet služiš. Bog želi dakle dijalog s tobom osobno. I Bog ima svoje ime. Bog, stvoritelj, otac. I u tom ćeš ga imenu susresti. Kad rekneš oče, tada otvaraš vrata gozu. Kad zazoveš ime Isus, on je već tu. Kao što ti Boga zoveš osobno, tako i Bog tebe poziva kao osobu. On s tobom želi razgovarati, on te želi čuti nas samo. Želi ti priopćiti sve što o tebi zna i kako te voli. Ali i želi čuti kako je tebi i kako doživljavaš Boga kao oca i Boga kao spasitelja. Susresti Boga osobno. Evo, stojim na vratima i kucam, kaže Isus. Otvori li tko? Ući ću k njemu i večerati s njime i on sam. Vrati se prvoj ljubavi. Neka se dvoje ti i tvoj Bog susretnu. Ta će zadrhtat nebo, svemir i povijest čovječanstva. Svi su pogledi neba sada usmjereni na tebe, jer ti si Boži miljenik, ti si Božja miljenica.
vrati se i vjeruj radosnoj vijesti. Obraćenik vidi dalje, on stalno hoda. Obraćenik se ne zaustavlja na suncu koje danas sije, nego traži u dubini sebe novo svjetlo i iznad sebe svjetlo Božih očiju, da bi vidio neistražene tajne do kojih ne dolazi znanost, koje ne dokučuje umjetnost. Obratite se i vjerujte radosnoj vijesti. Obratiti se, to je ne dopustiti da nas vode nagon i tijelo, nego da tijelo bude nošeno snagom duha i ljepotom duše. Obratiti se, to je ne zaustaviti se na vanjštini čovjeka s kojim razgovaraš, nego čuti njegove dubinske glasove, njegove čežnje i vapaj za nježnošću i ljubavlju. Obraćenik čuje čežnju društva za preobrazbom. Obraćenik je poput čovjeka koji u noći očekuje zoru. Ne dopušta da mu dušu zahvati tama i da mu oči pomrače. Obraćenik nije zadovoljan s onim što ima, nego s onim što može dobiti. Vjerovati u Boga, to je ulaz u beskrajni niz sloboda. Postati bogat s onim što dolazi. Obraćenik ne prebrojava svoja dobra djela. On se ne hvali s onim što je učinio, nego s onim za čim čest. Obraćenik ne pripovjeda o svom iskustvu vjere i Boga, nego o svojoj čežnji za iskustvom i blizinom svemoguće. I biti obraćenik, to je biti poput svetog Petra. On se zakljao kako će Isusa braniti, za njega otići u zatvor pa i u smrt. A onda samo nekoliko sati nakon toga, na upit sluškinje, odgovara da uopće Isusa ne poznaje. I izišavši van, gorko je zaplakao. Gorak plač, zbog toga što je mislio da je ono što nije. Gorko kajanje, što je druga uvjeravao da je on častan, a bio je bijedan. Obraćenik je doživio brodolom svoje lažne vjernosti, lažnog poštenja, lažnog odnosa prema Bogu i ljudima. Obraćenik prije ili kasnije gorko zaplače nad ponorima svojih varki, zanesenjaštva i laži. A onda mu dolazi Isus. Ljubiš li me više nego drugi? Pitate on. Ljubiš li me uopće? Ako se danas nisi promijenio, onda ne možeš voljeti ni čovjeka više nego druge. Onda si na njihovoj razini i onda si kao i oni. Ako pozdravljate one koje vas pozdravljaju, što osobito činite, kaže Isus. Ne čine li to i pogani? Ako ljubite one koji vas ljube, što osobito činite, to čine i pogani. Ako se mučite za svagdašnji kruh, i ako se borite samo za svoje tijelo, za svoju djecu i obitelj, za same sebe, što osobito činite, pa to čine i drugi ljudi, to čine i pogani. Obraćenje je radosna vijest. Tko je jednom doživio poziv na obraćenje i pokušao ga provesti, taj više ne može stati, jer on zna gdje mu je bogatstvo. I tamo mu je od sada srce.
da poslušam? Što mi to gospodin govori? Gospodin obećava mir narodu svome, vjernima svojim, onima koji mu se svim srcem vrate. Božji glas se čuje u tišini. Tišina je posvećivanje pozornosti onome do čega buka brani doći. Tišina je i osluškivanje glasova od onoga od kojeg sam dobio život. Uđi u tišinu po kojoj ćeš čuti glasove duše, ali poslušaš li još jače, ući ćeš u tišinu u kojoj se čuje glas Boga. Otkrićeš svijet o kojem nisi ni slutio. Zabljesnut će te ljepota i mir za koje nisi znao. Nećeš ući u tišinu tako da odbaciš buku, nego da osluškuješ glas koji dolazi iz dubine. Kome to obećava gospodin mir? Onima koji mu se svim srcem vrate. Kad se usmjerimo samo na jedno, tad se oslobađamo od vezanosti. Oslušni kako se njišu grane, kako zrak oko tebe titra, kako kuca srce, kako šumi krv u tvojim žilama i kako se poput večernjeg sutona spušta na tebe čudesan mir i novi svijet ulazi u pore tvoga bića. Tišina je poput zrakoplova koji se diže iznad malih problema i otvara ti pogled za beskrajne ljepote krajolika. Tišina je tvoj autentični prostor. Ona je poput zagrljaja majke, poput nježnosti u kojoj može odrasti život. Ko nađe tišinu, našao je život. U toj dubinskoj tišini mogu oživjeti tvoji korijeni i novi život početi u tebi rasti. Buka je tvoje tijelo, a tišina je tvoj duh. Tvoje tijelo treba duha kako bi oživjelo i ozdravilo. Podaj mu danas tišinu i mir i obujmit će te ruka svemogućega i lice Božje na tobom će se obradovati. Što mi to govori gospodin? Gospodin obećava mir narodu svome, vjernima svojim, onima koji mu se svim srcem vrate. O Bože, ti si Bog moj, gorljivo tebe tražim. Tebe žeđa duša moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha, žedna, bezvodna. Kao što košuta žudi za izvor vodom, tako duša moja česne Bože, za tobom. Žedna mi je duša Boga, Boga živoga. O kada ću doći i lice Božje gledati? Ti si osvojio prostore svoje tišine tamo gdje se nastanio Bog u tebi. Potraži tišinu danas i sutra i svaki dan. I ljudi će ti se početi diviti, a onda će te slijediti i zahvaljivati ti što si im otkrio njih same i u njima vječnoga stvoritelja.
Zajedništvo je svemoćna snaga. Bog je zajedništvo Oca, Sina i Duha Svetoga. Gdje se ljudi susreću, razgovaraju, praštaju si i vole se, njihova snaga raste u neizmjerno. Oni postaju kao Bog. Isus kaže: jesu dvojica ili trojica u moje ime, tamo sam i ja među njima. Zato je zajedništvo božanska moć. Suprotno zajedništvu je dijeljenje, raspršenost, neprijateljstvo. To je prepuštenost smrti, porazu i nestanku. Stoga su ljudi jedni drugima put do Boga. Jaki smo kada stvaramo prijateljstva. Bićemo iskorijenjeni ako si postanemo neprijatelji. Jer neprijatelj dolazi da razori, uništi, ukrade i ubije, kaže Isus. Najteže je kad se prijatelj pretvori u neprijatelja. Nezaboravna je Cezarova rečenica: zar i ti, sine Brute? O, onda umri, Cezare. A David se tuži: onaj koji je sa mnom kruh jeo, petu name podiže. U Getsemanskom vrtu Isus pita izdajicu Judu: prijatelju, zašto ti ovdje? Zar poljupcem izdaješ sina čovječijeg? Reče mi jedan poznanik: ne bojim se svojih neprijatelja, nego svojih prijatelja. Ako me oni napuste, onda sam propao. Jedan javni radnik je priznao: nisu me slomili neprijatelji, nego prijatelji. Oni me nisu podržali, nego napustili. Očekivao sam njihovu pomoć i znao sam da ćemo pobijediti, ali njih nije bilo. Psalmist zato kaže: proklet čovjek koji se uzda u čovjeka. Ali gdje ćemo onda stvarati zajedništvo? Gdje ćemo pronaći put do neba i Boga? I gdje da izgradimo cestu do bolje sutrašnjice? Bogom gradi, taj izgrađuje, kaže Sarmis. Ako Gospodin kuću ne gradi, uzalud se muče graditelj. Ako Gospodin grad ne čuva, uzalud stražar bdije. Mi možemo biti nevjerni, ali Bog je uvijek vjeran. Mi dolazimo i nestajemo, a Bog ostaje zauvijek. U nama ima i dobra i zla, a Bog je samo dobar. Izaija zato upozorava: ako se na mene ne oslonite, održat se nećete. A Pavao i Star zasvjedoči o svome odnosu prema Isusu iz Nazareta riječima: znam kome sam povjerovao. Oni koji se u Boga uzdaju, snaga im raste od časa do časa, kaže psalam. Gospodin je pastir moj, njučem ja ne oskudjevam. Padam ja i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer Bog je sa mnom. Treba cementirati prijateljevanje s Bogom, kako bi smo mogli stvarati prijateljevanja s ljudima. Čuvaj me, Bože, da me prijatelji ne izdaju, da me ne ostave sama nasred puta, da ne zaborave moga imena, da se spominju dobročinstva koja sam im činio. O Bože, neka moji prijatelji pa i neprijatelji
vide tragove moje na stazama ove zemlje i neka me se sjete da ne budem sam, kako bih mogao do tebe. Kao što košuta žudi za izvor vodom, tako duša moja čezne Bože za tobom. Žedna mi je duša Boga, Boga živoga. O, kada ću doći i lice tvoje gledati? Onaj ti je prijatelj koji čezne da gleda tvoje lice, koji ti dopušta da se zagledaš u dubinu njegovih očiju, sve do njegove duše. Samo ti je onaj prijatelj koji je spoznao da si mu ti sudbina. Zajedno smo jaki. Crkva je kao snaga, sakramenat i sredstvo jedinstva i ujedinjenja s Bogom i među ljudima, kaže drugi Vatikanski sabor. Čvrsto se osloni na Božu vjernost i moći ćeš stvarati oaze prijateljstva, vjernost i povjerenja među svim ljudima. Pođi sa mnom, zvuči Isusov glas već treće tisućljeće. Kamo da pođem, Gospodine? Hajde za mnom, odgovorit će ti Isus. Ali gdje ti stanuješ, učitelju? Dođi i vidi, odgovorit će ti Isus. Nemoj se okretati natrag, jer oni koji se okreću nisu dostojni kraljevstva nebeskog. Treba ići za Isusom, tada će drugi krenuti za tobom, slijedit će te i tako će nastati novo društvo. Kreneš li za Isusom, nećeš napustiti svijet, nego ćeš ga obogatiti. Isus ne traži da pobjegnemo iz svijeta i društvenih zadataka, nego da najprije tražimo kraljevstvo Bože za taj svijet. Treba dotaknuti Božju stvaralačku ruku, treba dokučiti gdje to Duh Sveti prebiva u tebi. Treba otkriti gdje se to Isus u tebi nastanio. Ko sluša moje riječi, čuvaj, daj me ljubi, i k njemu ćemo doći i kod njega se nastanite, kaže Isus. Vi ste hram Duha Svetoga, kaže Sveti Pavao. Kad ćeš ući u taj prostor, u tu unutarnju crkvu tvoje duše, da unutra otkriješ kako govori Duh Sveti, kako ti daje snage da živiš drugačije, dostojanstvenije? Pođi za mnom. To je poziv da budeš cjelovit, da ne hodaš na jednoj nozi i da ne šepaš na obje noge. Nije te Bog stavio u svijet da te prepusti smrti, nego da oblikuješ i preobraziš svijet.
pođi za mnom. Učitelju, ali gdje stanuješ? Dođi i vidi. Ustaću i pođi, kaže izgubljeni sin, i reći ću ocu svome, Oče, sagriješio sam pred tobom i pred nebom, nisam više dostojan zvati se tvojim sinom, ali dopusti mi da barem budem jedan od tvojih zadnjih sluga. Bez Boga sve ostaje zagonetno, znanost postaje vrtnja u krugu, dobivanje spoznaje koje nikamo ne vode. Znanost bez povjerenja u Boga je varka. Kultura bez prepoznavanja Boga je mehanizam bez topline i duše. Dok se oslanjamo jedni na druge, mi smo poput muha u zatvorenoj boci. Sudaramo se, zujimo jedni drugima, a da nitko ne zna tko smo, zašto smo tu i kako se izlazi van. Pođi za mnom. Učitelju, gdje stanuješ? Dođi i iskusit ćeš. Dođi i vidi. Život je nešto sasvim drugo. Život je s one strane našeg života. Život nije u tome da stojiš na mjestu, nego se stalno oslobađaš prošloga i ideš u buduće. Da iza sebe ostavljaš spoznaje koje si imao i ulaziš u one koje dolaze. Iz površine tijela i osjetila potrebno je ući u prostor duše i duha. Dođi i vidi kako je to novi veličanstveni svijet. Iziđi iz onoga što te uznemiruje i uđi u prostore koji te smiruju. Duh je onaj koji oživljuje. Tijelo ne vrijedi ništa, kaže Isus. Riječi koje vam govorim, duh su i život su. Pođi za mnom. Ne boj se, jer ja sam s tobom, kaže Isus. Sveti se ime tvoje. Tako nas uči moliti Isus iz Nazareta. Molitva se Očenaša već treće tisućljeće prenosi od usta do usta. Mole ju djeca, starci, mladi, odrasli, bolesni, zdravi, učeni i neuki. Slutimo da je stvoritelj svijeta iskonski korijen naših bića. Na njegovu sliku i priliku smo stvoreni, kako nam prenosi knjiga Postanka. Oče, nije to samo neki znak, nego to sam Bog. Oče, to je riječ susreta, to je korak prema smislu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Dok to izgovaram, čujem jeku Isusovih riječi na posljednjoj večeri. Oče sveti, sačuvaj ih u svom imenu, da budu jedno kao i mi.
kao što si ti, Oče, u meni, neka i oni u nama budu. Neka budu jedno, kao što smo i mi jedno. Ja u njima i ti u meni, da tako savršeno budu. Te svijet upozna da si me ti poslao i njih ljubio kao što si ljubio mene. Oče, hoću da i oni koje si mi dao budu tamo gdje sam ja, da i oni budu sa mnom. Njima sam očitovao tvoje ime i još ću očitovati, da ljubav koju si ti mene ljubio bude u njima i ja u njima. Bog je meni darovao svoje ime, da znam kamo idem i odakle sam došao. Hodajući u znaku imena Oca Nebeskoga, sve sigurniji mi postaju koraci i sve kreativnije moje misli, sve vedrije moje riječi. Znam čiji sam, znam čiji su ljudi, čija je priroda i čiji je svemir. Znam da me patnje i smrt ne mogu uništiti i da nijedan mrak nije bez svjetla, nijedna noć bez jutra. U tom silovitom otkriću slušam kako mi stari psalmist postaje drugom i prijatelj čak kada mi govori: Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim? Gospodin je štit života moga, pred kime da strepim? I nastavlja stari psalmist: Traži lice njemu. Da, lice tvoje, Gospodine, ja tražim. Ne skrivaj lica svoga od mene. Ti, pomoći moja, nemoj me odbaciti i ne ostavi me, Bože, spasitelju moj. Iako me otac i mati ostave, Gospodin će me primiti. Psalmist mi na kraju poručuje: U Gospodina se uzdaj, ojunači se, čvrsto ne bude srce tvoje. U Gospodina se uzdaj.